Ime i djelo Šime Seletkovića živjet će generacijama poslije njegove smrti. Narodni umjetnik i svestrani glazbenik iz Donjih Andrijevaca, legenda je čije zasluge teško i nabrojati. Šima je u stvari jedan fenomen od čovjeka koji nije bio onaj formalno glazbeno obrazovan bez glazbene škole, ali je svirao puno instrumenata, ostavio iza sebe ogroman trag, obučio je mnoge glazbenike, opismenio mnoge. Šimi u čast Državni arhiv u Slavonskom Brodu u suradnji s Muzeom Brodskog Posavlja otvorio je izložbu u povodu 100. obljetnice rođenja slavnog Seletkovića. Ovom preglednom dokumentarnom izložbom nastojali smo zapravo široj javnosti predstaviti sve segmente gotovo 3/4 stoljeća, ja bih se usudila tako reći, Čika Šiminog plodnog i svestrnog djelovanja, njegovog predanog i ustrajnog rada. Izložba na dokumentaran i kronološki način prati život i rad Šime Seletkovića od glazbenih početaka kada mu je otac Mirko na Andrijevačkom vašeru 1923. kupio prvu tamburu preko pedagoškog rada koji će ostati upamćen jer su generacije tamburaša, no i zabavnih sastava, harmonikaša, pjevačkih zborova radili pod vodstvom ovog slavnog glazbenog umjetnika. Puno stvari ima, ono kažem što fascinira je to da je on u stvari bio narodni umjetnik, da je on bio ovaj glazbenik, instrumentalist, multiinstrumentalist, da je violina mu je bila prva ljubav, da je svirao tambure svih sustava, da je bio kapelnik limene glazbe, da je bio učitelj harmonikaša, da je bio zborovođa, da je bio čak i zborski pjevač, a da je čak bio i dopisnik glasila tamburaške, takozvane tamburaške glazbe u kojoj je objavljivao svoje dojmove. Zahvaljujući upravo velikom angažmanu andrijevačkog genija, Slavonski Brod i Županja dobile su prvi puta u povijesti svoje glazbene škole. Mi smo sagradili na onom što je Šima već vodio pri kulturno-umjetničkom društvu Kristal u Županji. On je imao jedan veliki broj harmonikaša i škola se zasnovala prve godine baš na tom broju harmonikaša. Na otvorenju izložbe Šimi u čast zapjevali su njegovi Andrijevčani iz Kuda Tomislav, te gosti iz Vinkovaca i Đakova. Uz veliki broj gostiju na otvorenju su nazočili i članovi obitelji Seletković, koje je Šima usmjerio upravo ka glazbi. Slušajući ovo sve skupa ovdje, mislim da je Dida bio tu negdje. A ja moram reći da je taj duh koji je djed, glazbeni duh koji je djed pronosio, pronio kroz cijelu obitelj. Ja nisam direktni učenik djeda, ali učio sam iz svih njegovih postupaka i gledao sam kako on uči druge. I učio sam iz onoga što je on napravio i na neki način moram priznati da se to evo do današnjeg dana održalo. I jako me veseli da će ova izložba još jednom, ajmo reći, podvući to jedno njegovo djelovanje koje on bespošteno zaista davao svima koji su htjeli učiti nešto od vas. Car je imao skalinadu tu, Kruno je od njega najviše dobio, pa onda mi svi ostali. Ali ona fraza da je sredina čini čovjeka, to je lijepa fraza. Star je imao nešto što rijetko ko ima, a to je da je imao živce. Šima Seletković bio je čovjek koji je živio za glazbu. Bio učitelj tamburašima, harmonikašima te puhačima, dobitnik je brojnih nagrada, a Julije Njikoš upravo je njemu posvetio koncertni stavak za brač i tamburaški orkestar. Umro je u ožujku 2013. godine. Izložba koja svjedoči o njegovom bogatom životu bit će otvorena u Državnom arhivu sve do kraja siječnja 2018. godine.